Hvala predsjedavajući. Budući da je tema rasprava o izvješću sa sastanaka u Bruxellesu koje je odradio premijer Plenković, a da njega kao izvjestitelja ovdje nema i da ga uopće ne zanima što mi ovdje govorimo i da uopće ne odgovara na naša pitanja koja postavljamo, da sve što govorim imam osjećaj kao da govorim u bunar, kao da pljujem u more, kao da vičem u pustinji. Jednostavno ne vidim smisao daljnje rasprave, daljnjeg izlaganja jer me ionako nitko neće. Hvala.